Dobro večer i dobrodošli. Večeras kolektivno čitanje za ovna mjesec septembar 2024. godine. Nemojte zaboraviti, ovo su kolektivna generalna čitanja, tako da nažalost neće rezonovati za svakog od vas. Ukoliko želite osobno čitanje, slobodno se javite. Moj kontakt će biti ispod u komentarima. Ukoliko znate kojim znakom imate mjesec Veneru ili ascendent, slobodno pogledajte i taj snimak. Možda vam je neka poruka za vas. Hajde da vidimo za ovna u septembru. O čemu se radi, šta je vaša tema ovog mjeseca. Otpuštanje blokada. Otpuštanje blokada, vaš unutrašnji svet i pogledajte da li je to realnost ili iluzija u što vjerujete? To je vaša tema za septembar. Probudite se. Stupite u kontakt sa vašim unutrašnjim svijetom. Hajde da vidimo za ovna. Dobit ćete ovdje pomoć od jedne osobe. Imat ćete vremena da se povučete i odmorite. U toj fazi gdje ste vi povučeni i gdje ulazite u kontakt sami sa sobom i sa vašim unutrašnjim svijetom, se ovdje pojavljuje jedna osoba. Intuitivna, empatična, toplog srca, koja se isto tako loše osjeća kao vi. Ovdje stoji novi početak, ali sa jedne i sa druge strane imamo ovdje neki strah. Dosta obaveza, ali ovdje dolazi promjena. Uspjeh i rezultati vašeg truda. Moguće je da ste ovu osobu upoznali na poslu ili da ćete ovu osobu upoznati na poslu koja isto nosi neki bol sa sobom. Ljubavni odnos. Kraj ove osobe se osjećate sigurno, mirno, prihvaćeno. To je jedna osoba koja ovdje stoji za istinu, koja je ambiciozna i jaka. I imamo ovdje osobu koja ili vama prilazi ili vi ovdje prilazite jednoj osobi sa nekom ponudom. Ta osoba će vam ovdje doći u život kao poklon. Jako dubok emotivni kontakt koji će vas ovdje ispunjavati. Moguće da sa vaše strane ili sa strane ove osobe postoje još neki konflikti, neke nerešene stvari, ali ovdje imamo sudbinu koja se u sve to umešala. Znači, velike promjene,
nešto staro se raspada, to mogu biti, može biti u pitanju brak, veza ili neke stare strukture koje se ovdje ruše i tu se ovdje umešala sudbina. Zbog toga imate ovdje takve događaje. Neko je ovdje trenutno prenatrpan obavezama, s nekom teškom situacijom, dosta se od te osobe traži, ali vidim da će se ovdje i to izbalansirati, sve će to se vratiti ili doći u neku ravnotežu. Imamo ovdje 10 pehara, to je apsolutno emotivno ispunjenje. Hvala vam najljepše što ste sagledali ovaj snimak. Uskoro se vidimo opet.